Čvrsta vjera u to kako je sasvim prirodno, normalno i logično da se mora ostati svoj na svome je bila okosnica djelovanja Zeničke brigade Hrvatskog vijeća obrane Jure Francetić. Dan njezina osnutka, 15. prosinac 92. odnedavno je i dan hrvatskih branitelja. Sve je nastalo 1991. godine, kroz krizne stožere, kroz organizaciju, kroz vodove i tako dalje. Istoga, tada smo već slali dragovoljce koji su išli na obuku u Republiku Hrvatsku i na ratište u Republiku Hrvatsku. To je 1991. godina je bila jako značajna, ali ne toliko vidljiva za običan svijet. 1992. godine mi smo ovdje već imali šest prostornih bojni na teritoriji čitavog grada Zenice. Ja kao ratni zapovjednik 3. gardijske brigade trebam to da kažem da su pripadnici brigade Jure Francetić dali veliki doprinos u nastajanju i stvaranju 3. gardijske brigade, sudjelovali su u svim oslobodačkim operacijama u sjeverozapadnoj Bosni i evo 135 poginulih pripadnika brigade Jure Francetić, mislim da puno govori. Naravno da su i sudjelovali u svim drugim postrojbama posebne namjene, vojne, policije, topništa i svih naravno postrojbi koje je Hrvatsko vijeće obrane imalo u svom ustroju. Krenuli smo sa srcem iskreno, to je za nevjerat s kojom snagom, vjerom, zajedništvom, to je neopisivo. Toga se najradije sjećate? Najradije sjećam. Velikoga zajedništva. Što nam danas, nažalost, malo nedostaje. Dakle, Bog kad nagrađuje, onda dadne vječni život. Iskreno vjerujemo i molimo za ove žrtve da ih Bog nagradi za njihovu nesebičnu ljubav prema svima nama. Na groblju crkvice je blagoslovljeno obnovljeno spomen obilježe poginulim braniteljima Hrvatskog vijeća obrane Zenica, a svima koji su pomogli su dodijeljene zahvalnice.